dobitnik Porina za životno djelo Jura Stublić i njegova grupa Film na velikom jesenskom koncertu u Zagrebačkoj tvornici kulture priredili su još jedan Vatromet slavlja. A publika je odlična, a mi volimo ovaj prostor naprosto zato jer nam se sviđa. Eto, moj otac je bio radnik, ja sam iz radničke obitelji, siromašne radničke obitelji, i gdje bi ja drugo nego u tvornicu kulture. Naša publika u tvornici je idealna publika i ona nas nikad ne ostavlja i oni znaju da mi njih nikad nećemo ostaviti. I mi smo uvijek tu, imamo jesenji koncert, imamo proljetni koncert. To lagano postaje neka vrsta blagdana. Susret u ispunjenoj tvornici bio je prilika za oživljavanje tri izuzetno važna momenta u Stublićevoj karijeri. Albumi Zona sumraka, Sunce sja i Hrana za golubove navršili su 40, 35, odnosno 30 godina od objavljivanja. Zona sumraka je bila dosta mračan album, a Sunce sja vrlo svijetao album. To je bio jedan odgovor, kontrastni odgovor na Zonu sumraka. I onda smo imali Golubove hranim album, koji je bio odgovor na to da se nalazimo u ratu. Znači, moj ratni album se zvao Golubove hranim. Dakle, tu se vidjela moja pacifistička hippie orijentacija. A sva tri albuma su značajna, sva tri imaju odlične pjesme, ali treba istaknuti Sunce sja, koje je imao najviše hitova i prodao se u 100.000 primjeraka i više. Sjećam se prvog poljubca i Srce na cesti samo su neki od hitova s albuma Sunce sja, koje je publika u tvornici pjevala u glas. Svako od vas neka gleda način. Ako bilo čim je neko nezadovoljan, pa neka to nastoji promijeniti, neka se trudi. A svako može ležati kući, piti pivu, grickati čips, gledati televiziju i govoriti ma ovo nije u redu, ma ovo nije u redu, ma ovo je ništa. Ne. Potrudite se, promijenite. Svijet će biti bolji i vjerujem u te ljude koji će promijeniti svijet.